Najprije pozdrav svim prisutnim ovdje. Krenuo bih od ovoga zadnjeg, ja sorry, ako se ne bi na to vraćao to da prokomentiramo tu utakmicu protiv Širokoga. Mislim da sve je već viđeno, to je nama dan poslije već bilo u nekakvom zaboravu, bila je odmah priprema za utakmicu protiv Travnika i za te utakmice normalno priprema za analiza i tako dalje, treninzi za ovu utakmicu protiv Veleža. Dolazi mi jedna od najboljih momčadi u ligi po meni, momčad koja možda igra najbolji nogomet, momčad koja nije trenutno u pravom trenutku, nadam se da se neće uspjeti ovdje, odnosno uvjeren sam da se neće uspjeti ovdje izvaditi na nama. Momčad dobro profilirana, momčad koja možda malo nije imala sreće u nekim situacijama i stvarima, sigurno tako je momčad koju je dosta istrošila i ta Europa i vjerojatno oni čekaju tu pauzu kao i mnoge ekipe da se preustroje. Što se nas samih tiče, mislim da imamo jednu dobru atmosferu u svačionici, da sa ovim stvarima kojima pokazujemo u zadnjim utakmicama, da nam to daje dodatni zagon, elan za naprijed, evo naročito u tom drugo poluvrijeme protiv ovoga Širokog Brijega. Dobra utakmica, kvalitetna, s obzirom da nismo igrali, nazovimo to, sa prvom postavom u kupu protiv jednog dobrog protivnika. Mi smo zaista odigrali jednu dobru utakmicu skoro pa svih 90 minuta. Tako da smo proširili nekakav i u toj utakmici kadar za u buduće. Kratko nešto o Veležu. Sutra nas očekuje to Veležu. Samo blestiti. Što je trener rekao, najbolji, možda među najbolji, jedna je najbolji ekipa u ligi. Velež igra brz nogomet, modern. Nadam se da ćemo ostvariti ipak pozitivan rezultat. Mi smo u nekom, rečemo, pozitivnom nizu, nismo izgubili tri utakmice. Pobjedili smo u kupu, što nam to pomaže i mentalno da se dignemo. Ipak nakon zadnje utakmice sa Širokim, koju smo ispustili pobjedu, tako reći. Atmosfera u stačionci je dobra i jedva čekamo sljedeći meč. U konkurenciji za sutrašnju utakmicu? Pa evo, za sada su svi u konkurenciji, osim to što trebamo vidjeti, njegovo stanje, bio je nešto ozlijeđen, pa išao na to školovanje u Sarajevo, naš kapetan Andeka. Tako da, vjerojatno on neće biti za tu utakmicu u konkurenciji, ali evo imamo 20, bože moj, jednog 22 igrača, koliko kadru plus vratari, tako da nas ima dovoljno. Znači, osim njega svi su, nema kartoniranih, nema ozlijeđenih za sada. Možda kakav uvrijeđen, ne znamo, ali to treba biti neki. Može, evo, samo par riječi o kupu utakmici s Travnikom. Evo, prošli ste dali priliku nekim igračima s manjom minutažom. Evo, kako ste zadovoljni? Je li se netko od njih možda nametno za buduće utakmice? Pa evo, već sam rekao u prethodnom odgovoru ovome da sam zadovoljan sa tim mladim momcima, kako ide polako taj nekakav njihov razvoj, sigurno da će oni dosta i oscilirati itd., da će dobijati polako te minutaže. Ne bih o imenima, mislim da su svi korektno odradili tu utakmicu koju smo imali, svih 15 igrača, dosta smo morali mijenjati, osvježiti ove igrače. Nakon dva dana je bila ta utakmica u Travniku. Neke nismo ni vodili na put, tako da smo to dosta iskombinirali, mogu da sam dosta solidno je to bilo odrađeno, čak kvalitetno.